Krećemo iz Žitomislića, mirnog hercegovačkog naselja smještenog uz Neretvu. Ovdje dan počinje tiho, bez žurbe, a cesta pred nama vodi prema Mostaru. Ovo je kratka vožnja, ali puna kadrova koji ostaju u sjećanju. Izlazeći iz Žitomislića, cesta se lagano otvara. Vožnja je ravna i smirena, idealna za opušten tempo i lagano posmatranje okoline. Sa obje strane puta prostiru se polja i nisko rastinje, dok u daljini brda čuvaju dolinu. Ovdje se osjeća pravi ritam Hercegovine, spor, topao i iskren.
Rijeka Neretva nas prati gotovo cijelim putem. Tiha i ozenjela, ona daje posebnu svježinu ovom dijelu puta. Na pojedinim dionicama čini se kao da cesta i rijeka idu rame uz rame, kao stari znanci koji dijele istu priču. Neretva ovdje smiruje vožnju i podsjeća da nema potrebe za žurbom.
Kako se približavamo Mostaru, pojavljuju se prvi znakovi grada. Više kuća, više saobraćaja, ritam postaje življi. Mostar se ne nameće naglo, on dolazi polako, baš kao i ova vožnja. Ovo je bila naša vožnja iz Žitomislića prema Mostaru. Kratka dionica, ali bogata mirisima, bojama i tišinom Hercegovine. Hvala vam što ste vozili s nama. Vidimo se uskoro na nekoj novoj cesti. BiH Road Stories. Lagana vožnja, teške priče.